Tiskara i nakladništvo. Već sam spomenula da su Kugli i Deutsch od Hartmana otkupili ne samo knjižaru, već i malenu tiskaru. Još od prvog dana Stjepan je svoju ljubav prema knjigama želio pretočiti u nešto drugačije od same prodaje knjiga. Silno ih je želio tiskati, objavljivati djela koja su mu bila osobno prirasla srcu, spojiti, kako se kaže, ugodno s korisnim. I ne, nije to ostala samo pusta želja, ona iza koje ne stoji ili neće stajati djelo. Ne, Stjepan nije od onih ljudi koji samo zamišljaju, maštaju. On je čovjek od akcije, mladenački poduzetan i odlučan. I nije mu teško uvjeriti Deutscha da valja iskoristiti ono što imaju. Tiskara im može biti od neprocjenjive koristi u promicanju vlastitog knjižarstva, izdanjima koja govore o njima, možda čak i više od knjiga koje nude u prodaji. Tiskarstvo je za njih doduše nešto novo, ali vjeruju da sve što im treba mogu naučiti, a potom i primijeniti. I nisu oni započinjali od ništice. Jedan od vođa ilirskog pokreta, Ljudevit Gaj, krajem 1852. godine otvorio je Narodnu knjigarnicu u Zagrebu. Uz knjižaru opremio je i malu tiskaru, zamislivši da će tako tiskanjem i prodajom knjiga davati dodatni poticaj ilirstvu i širenju ideja za koje se zalagao. No zamisli su jedno, a životna stvarnost često im suprotstavi nešto neprezmostivo, nešto zbog čega i najljepša zamisao ostaje poput nedovršene simfonije, nasukana na tvrdu tlu materijalnih nemogućnosti. Gaj je naime zapao u novčane poteškoće i već 1853. godine prodaje knjižaru i tiskaru Ferdinandu Romleitneru, a 1. siječnja 1856. godine ona prelazi u ruke Lavoslava Hartmana. Kako znamo, Hartman se nije ograničio samo na prodaju knjiga, nego se bavi i nakladništvom, a napose izdavanjem knjiga za djecu. Godine 1863. objavljuje i prvu slikovnicu u boji. 3 godine poslije od Ivana Filipovića kupuje prvi hrvatski časopis za djecu Bosiljak. Knjigarna Leopolda Hartmana zatim kupuje suvremeniju tiskaru koja će ponijeti ime Štamparna Leopolda Hartmana i druga. Tako je Hartman zaokružio svoje poslovanje u zacijelo probitačnu cjelinu. Nabavu papira, tisak, nakladništvo te veleprodaju i maloprodaju knjiga. Na tom će temelju Kugli i Deutsch izgraditi svoje carstvo koje će ponijeti naziv knjižara Lavoslava Hartmana, u zagradi Kugli i Deutsch. Tim su se nazivom jamačno željeli odužiti uspomeni na čovjeka koji im je utro put.